Upoznajte Bena. Ben treba staviti barkod na svoj pekmez kako bi ga mogao prodati u lokalnoj trgovini. Budući da je član GS1 organizacije, Ben ima jedinstveni GS1 prefiks tvrtke pomoću kojeg može kreirati jedinstven broj, takozvan GTIN, kako bi identificirao svoj pekmez. No, postoji mnogo različitih vrsta barkodova i Ben je zbunjen. Budući da je član GS1, možemo mu pomoći razumjeti koji barkod treba upotrijebiti. EAN13 kod najčešće je korištena vrsta barkoda koji postoji kako bi se skenirao na blagajni te se može vidjeti na gotovo svim proizvodima koji se prodaju u maloprodaji diljem svijeta. Za jako male proizvode koristi se barkod manjih dimenzija, takozvani EAN8, dok se na transportnim pakiranjima koriste različite vrste barkodova, a najpopularniji su GS1 128 i ITF14. Postoje čak i barkodovi koji Benu i njegovim partnerima mogu pomoći pratiti proizvod duž opskrbni lanac, te imaju važnu ulogu za sljedivost proizvoda. GS1 surađuje sa različitim sektorima gospodarstva u razvoju barkodova, kako bi Ben bio siguran da će se njegovi proizvodi uvijek moći skenirati, pridržavajući se pravila o boji, veličini, poziciji i kvaliteti tiska. Time Ben može biti siguran da svoj pekmez može plasirati u bilo koju maloprodajnu trgovinu diljem svijeta, a on se može fokusirati na važnije stvari, kao što je razvoj svog poslovanja. Sve to omogućuju GS1 standardi, pomažući stotinama tisuća tvrtki diljem svijeta. Kako biste saznali kako GS1 standardi mogu pomoći i vama, kontaktirajte nas već danas.